Merci, mais... Hrvatsko novinarsko društvo osudilo je fizičke napade na novinarku Faktografa i klimatskog portala Melitu Vrsaljko u Nadinu kod Zadra. Dok je izvještavala o nastajanju divljeg deponija, napao ju je Ivan Vrsaljko, inače otac županijskog vijećnika Darija Vrsaljka. Sutradan je napadačeva kći Iva Perić uletjela u njenu kuću i počela je tući, od čega se Melita jedva obranila. Hrvatsko novinarsko društvo je zgroženo napadom, i to dva uzastopna napada koje je preživjela naša kolegica Melita Vrsaljko, a prije svega postupanjem policije koja je nakon prvog napada zapravo podnijela prekršajnu prijavu za remećenje javnog reda i mira i protiv kolegice Vrsaljko i protiv njezinog napadača. U kaznenom zakonu jasno stoji odredba da se napad na novinara tretira kao kazneno djelo napada na osobu koja obavlja posao od javnog interesa. Još gore od tog prvog napada zapravo je drugi napad koji se dogodio u kući, u domu, dakle, kolegice Melite Vrsaljko, gdje je se na vratima pojavila kći dotičnog gospodina, ujedno i sestra uglednog i poznatog HDZ-ovca iz te lokalne sredine, gdje je doslovno pokušala ugušiti i gdje se kolegica Vrsaljko morala fizički obraniti. Mi ne znamo da li bi to tretirali kao pokušaj ubojstva. U pisanoj izjavi za Vidu Melita Vrsaljko kaže da nije ugodno ne osjećati se više sigurno u vlastitom domu. Nažalost, živimo u državi gdje jedna kasta ljudi bliska lokalnim moćnicima misli da ima pravo upasti nekome u dom i premlatiti ga. Nasilje je svakodnevna vijest u našim medijima jer sustav ne radi dovoljno na njegovoj prevenciji i adekvatnom kažnjavanju. Novinari konstantno doživljavaju prijetnje i pritiske zbog tema koje istražuju. Ova epizoda zapravo ono svjedoči o tome kakvim su pritiscima i opasnostima po goli život izloženi novinari, prije svega u lokalnim sredinama koji nisu sigurni niti u vlastitom domu i gdje očito postoji sprega između lokalnih moćnika i institucija. Zbog toga HND poziva nacionalne institucije, uključujući i samog premijera Andreja Plenkovića, kao i resornu ministricu kulture i medija Ninu Obuljen Koržinek, da na ovaj slučaj reagiraju primjereno, odnosno, kao što znamo, u kaznenom zakonu za ovakva djela propisana je kazna od 3 godine u slučaju da je novinarka, odnosno novinar, ozlijeđen i do 5 godina zatvora. Odvjetnica Melite Vrsaljko, Vanja Jurić, kaže kako će podnijeti kaznenu prijavu izravno državnom odvjetništvu jer je policija pogrešno karakterizirala napad kao prekršaj, a radi se o kaznenom djelu.